Zeko i Janje. Želio se družiti sa ovcama maleni Zeko, ali su ovce od njega bile daleko. Nije znao kako li će doći prijeko. Pitao se hoće li ga sa druge strane ograde dočekati netko. Skočio je Zeko visoko u zrak, kada je vidio Janje koje mu je dalo znak. Pokazalo je Janje Zeki da skoči na njega i Zeko skoči. Sada je Zeko na mekanim leđima od malog janjeta. Janje je pokazalo Zeki gdje raste fina trava i gdje njegova mama slatko spava. Pokazalo mu je gdje rastu fine šumske kupine. Zeko je danas imao divan dan. Bio je to jako dobar plan. Pa je pitao Janje može li sa njima opet sutra van.